ste da je tajnik Hrvatske je li to u vašem sudu isključivo riječ o predizbornim svrhama u Srbiji ili nešto? Pa, uzimajući u kontekst, dakle, kao što ste rekli da je predizborna kampanja u Srbiji, ne bih to isključio. Tim više sumnje u to osnažuje činjenica da je Ministarstvo vanjskih poslova Srbije vrlo šturo u svom priopćenju, dakle, ne govori o kakvim se to navodnim aktivnostima protiv Srbije radi, što je prvi tajnik navodno po njima napravio i zbog čega dobiva tu najstrožu kaznu diplomatskim krugovima, recimo to tako, proglašenjem nepoželjne osobe. Znamo da Vučić vrlo vješto koristi međudržavne odnose za svoje unutrašnje političke svrhe. Budući da je imao ove godine i vrlo izazovnu godinu u smislu da je prvi put otkako je predsjednik ozbiljno izazvan, odnosno njegova vlast je ozbiljno izazvana i uzdrmana u Srbiji, ja ne bih isključio da je ovo čisto u službi unutarnjih političkih svakodnevnih obračuna, odnosno pokušaja dolaska do jeftinih političkih bodova. Ministarstvo vanjskih poslova Republike Hrvatske odmah je odgovorilo, vidjeli ste se poprani to priopćenje, treba li Hrvatska još nešto? Pa u ovom trenutku ne. Ja vjerujem da ministarstvo ima detaljnije informacije zašto se ovo dogodilo, tako da ne mogu govoriti dok ne znam što je točno razlog, no ovisno o razlogu onda nam se, one su pred nama i načini na kojem to možemo doskočiti. Je li to protestno pismo, je li to uzvraćanje proporcionalno, dakle recipročno istom mjerom ili nešto treće. No kažem, to ne mogu reći bez više podataka. Znate li možda je ovaj tajnik koji je proglašen personom non grata, koji je bio njegov ovim poslom, na čemu on radio, je on mora biti iz Ministarstva vanjskih ako ima diplomatski rang. Dakle, prvi tajnici mogu biti i obavljati čitav niz poslova, dakle, od biti zamjenici šefa misije, odnosno veleposlanika, do bilo kojeg drugog posla kojim veleposlanik kao šef misije odredi. To su najčešće neki bilateralni poslovi, nekad su politički, nekad su ekonomski, nekad su neki drugi. Ovisno o tome je li konzul može obavljati konzularne poslove, no kažem, ako ima diplomatski rang, onda je iz Ministarstva vanjskih i europskih poslova. A spominje se nekog špijunaža, što bi to bilo suradnje sa tajnim službama? Pa, ja ne znam, dakle, ne mogu vam o tome govoriti, to ne mogu komentirati u ovom trenutku. Ono što vam mogu reći jest da u sklopu naših misija postoje ljudi koji prate vijesti, koji prate događanja, ako je to špijunaža, pa onda valjda je. Ali ja ne bih išao tako daleko, Srbija je naša prijateljska zemlja, ne vjerujem da tu postoji uopće potrebe za tako čim. Da vas pitam još malo o izborima, je li moguća suradnja koalicija socijaldemokrata sa HDZ-om? Ne. U nijednoj opciji? Ne.